početku pozdravljam predsjednika Hrvatske stranke prava Ante Starčević iz Republike Hrvatske i najiskrenije mu se zahvaljujem što je odvojio vrijeme i danas došao po meni potpisati jedan povijesni sporazum ovdje u Bosni i Hercegovini, baš u Ljubuškom, odakle je pravaša okrenulo dane 1990. na čelu sa pokojnim Antom Starčevićem. Evo, pozdravljam. Svima se vas srdačno pozdravljam, drago mi je danas biti s vama u Ljubuškom. Dakle, mi smo već nekoliko puta bili ne samo u Ljubuškom, nego i u Hercegovini. Ono što je bitno, mislim da je danas, evo, gospodin Primorac Čane, ne da više o tom najbolje znaju, ovoga, rekao, možemo slobodno reći da je jedan povijesni trenutak, jer HSP BiH je jednostavno pravaška opcija u Bosni i Hercegovini. Evo, spominjalo se malo o povijesti da se 90. gospodin Parađ i pravaštvo da se dignulo nakon dugo godina i komunističke vladavine i svega ono što se događa u 20. stoljeću, ali bitno je naglasiti da pravaštvo kao jedini hrvatski izvorni politički svjetonazor kojeg je kreirao otac domovine Ante Starčević je ovdje uhvatenik u Hrvatskom saboru daleke 1861. vrlo brzo se proširio i ovim krajevima, dakle još u 19. stoljeću, i tekako je već tada pustio svoje korijene. I to je bitno, to nije mala stvar. Ja sam povjesničar i uvijek volim reći da kada se govori pojam iseljeništvo i dijaspora, onda se pod tome u Hrvatskoj misli na Hrvate u Bosni i Hercegovini. Ja to negiram, ja mislim da to nije tako, jer sam naziv iseljeništvo znači da ste se negdje iselili. A u stvari presedan je da ja nemam korijen iz ovih krajeva, ali možemo slobodno reći 50% pučanstva u Hrvatskoj u stvari iseljeno iz ovih krajeva na područje današnje Republike Hrvatske gdje žive, evo moji imam prijatelja u Zagrebu iz Hercegovine. Dakle, morat ćemo poraditi na tome da u hrvatski javni život kada govorimo o iseljeništvu da se to ne odnosi na Hrvate u Bosni i Hercegovini, jer Hrvati u Bosni i Hercegovini nisu iselili iz Hrvatske, došli ovdje, nego da pače, tu je, ajmo reći, jedan izvor gdje se u stvari isparaju, ajmo reći, prave one hrvatske pravaške, odnosno pravaške, pravaške snage. I to nije zanemariva stvar, pravaška ta opcija je i tekako jako u Hrvatskoj, to nekih 150 do 200 tisuća glasova i evo na tragu ovoga što danas ovdje radimo, širenje tog jednog pravaškog kišobrana, sjedinjavanje ili suradnja tih pravaških stranaka dovodi do toga da svi ti glasovi koji su u jednom trenutku možda i raspršeni i dođu pod jednu kapu, budu smjereni prema jednoj opciji, a to znači da postajemo relevantan politički faktor i u Hrvatskoj, a i u Bosni i Hercegovini. To nije zanemarivo, to je bitno. Mi smo danas dio domoljubne koalicije koja će vrlo vjerojatno krajem ove godine, ili izbori će biti krajem ove godine, koliko god u Hrvatskoj ovi lijevi pričali da će to biti sljedeće godine, preuzeti odgovornost vođenja Hrvatskom državom. Neće nam biti lako jer je Hrvatska devastirana, a to se reflektira automatski i na Bosnu i Hercegovini. Nama je bitno u HSP-u Ante Starčevića, kažem to ovim činom i potvrđujemo, i situacija i odnos prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Evo, svjedoci smo da je Sveti Otac Papa bio jučer, prekjučer, koji sam ja sve vremena na putu, pa se više gubim u danima. U Sarajevu, mislim i smatram da je taj njegov put bio i jedna potpora Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Nažalost, svjedoci smo ovdje u Hercegovini, to nije možda toliko izražaja došlo koliko na području evo, sjeverne Bosne i Hercegovine, odnosno onaj dio Bosanske Posavine gdje je tijekom rata otišlo puno Hrvata, malo ih se u postocima jako malo vratilo. Nažalost, Bosna i Hercegovina postaje država u kojoj hrvatski narod postaje sve manji i manji u smislu da ima sve manje Hrvata u Bosni i Hercegovini. To je ono što treba poraditi, to je i na nama u Hrvatskoj. Znači, mi moramo se aktivno uključiti koliko god to neko
smatra ovako i onako miješanje, mi to ne smatramo da to miješanje politike Bosne i Hercegovine, ali tekako Republika Hrvatska mora voditi računa i biti zaštitnik hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. I to moramo javno reći koliko god to neki možda lijevo liberalni mediji ne voljeli i to tumačilo na jedan sasvim drugi način, ali jednostavno mi moramo se maknuti tog kompleksa koje nam lijepe i stvarno čvrsto stati. Mislimo da evo, mi smo danas članica Europske unije, Bosna i Hercegovina se mora urediti i među ostalim na taj način da hrvatski narod bude ne samo na papiru ravnopravan narod, nego da to bude tako i u stvarnosti. Na nama je da u tom smislu puno i napravimo. Evo, već je glavni tajnik rekao, Vrgorcu će biti lokalni izbori i bitno je to 12.7. da evo i vi koji ste ovdje u Ljubuškom, koliko znam da je prijavljeno u Vrgorcu, da izađemo u što većem broju, jer nažalost u Hrvatskoj se koristi svaki poraz i u bilo kojem općini ili gradu u Hrvatskoj da bi se pokazalo trend da domoljubna koalicija počinje gubiti izbore. Jer smo sve izbore u zadnje 3 godine dobili. Tako da nema izbora niti lokalnih u Hrvatskoj koji su nebitni, svaki izbori su bitni za mjesne odbore koji su bili gotovo svakodnevno u Hrvatskoj i to je jedan način da pokažemo da smo spremni izaći već ove jeseni na parlamentarni izbor u Hrvatskoj i odnijeti pobjedu, a onda će Hrvatska krenuti u jednom sasvim drugom smjeru, kada govorimo o ideološkom smjeru, a moramo naglasiti gospodarski smjer. Evidentno je da današnja vlast ne mari za nikoga, da je to jedna lijeva vlast, a ne samo da je lijeva vlast, jer lijeva vlast bi se barem brinula za radnike i ono što imaju socijaldemokraciju u svom imenu, oni se ne bore za radnike, nego oni jednostavno plaću za jednom državom koja je propala Jugoslaviju i od prvog dana mandata kada su preuzeli vlast u Republici Hrvatskoj, krenuli su pljuvati po našim svetinjama, maknuli su pokroviteljstvo Hrvatskog sabora na komemoraciju na Bleiburgu, nasilno su uvodili zdravstveni odgoj da se djeca u školi uče suprotno onim našim vrijednostima koje su sađene svako od nas u našim obiteljima, nasilno postavljanje ćirilice u Vukovaru, izigravanje povjerenja jedne Njemačke i Europske unije da dan ulaska u Europsku uniju proglašuju Lex Perković kako bi zaštitili sve one zločine koje su se događali 45 godina tijekom komunizma u Jugoslaviji, svjedoci smo i puno i vaših iz Hercegovine, radim doktorat inače na tom razvoju Hrvatske i seljeništvo. Tako da je sve rađeno da se hrvatski narod, ne samo gospodarski, svede na niske grane, nego nažalost da nas se ideološki što više podijeli, da onda na tim podjelama oni pokušaju egzistirati i dobiti još jednu pobjedu na izborima, što je naravno neće uspjeti, nego će doživjeti teški poraz, a domoljubna koalicija čak i dvotrećinsku većinu u Saboru, koja nam je potrebna da bi mogli mijenjati i ustave, i ustav i ustavne zakone. Evo, to je ono što nas čeka. Drago mi je da ćemo danas postati ista posada na istom brodu. To je pravaški brod i, kažem, nije dobro kada su pravaši rascijepkani, nas uvijek bije taj glas rascijepkanosti, tako da svi ovi sporazume koji nastavljaju u istu, na isti pravac, znači da je pravaštvo konačno došlo k sebi i da moramo staviti glave skupa, ne se razdeljavati, da to je jedini način kako može opstati ne samo pravaštvo, znači što još dvije rečenice moram reći, sam pravaš, pa onda to tako mora biti. Dakle, neki kažu u Hrvatskoj političari bivši pravaši, dakle, pa i naša bivša liderica, pravaštvo je mrtvo. To je bogohuljenje. Za sve nas, ja sam prvo dano svoj puno jedinstvo, kad sam se mogu učlaniti u stranu, to je moja stranka HSP, i ne mogu se složiti s tom tvrdnjom. Upravo zato jer danas je Hrvatska članica Europske unije i pravaštvo je jedini jamac u hrvatskoj politici da se očuva hrvatski identitet, hrvatske tradicionalne vrijednosti, da u jednoj tako mnogoljudnoj državi kao što je Europska unija, tu jednoj zajednici, hrvatski narod uistinu i opstane, a samim time da se ono daje potpora hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Ja uvijek volim naglasiti jedan podatak koji je mene uvijek fascinirao kada je bio onaj napad u Parizu na onaj časopis satirički, onda sam čuo prvi put podatak da u Francuskoj živi 6 miliona muslimana. Dakle, u Francuskoj živi više muslimana nego u Hrvatskoj Hrvati.
a mi smo dio Europske unije, znači to vam samo hoću reći koliko je potrebno politike da se stvarno očuva identitet jednog naroda koji je u toj mnogoljudnoj zajednici malo. I mislim nikad, ja sam volio reći, Hrvati nisu mali narod, nego su malo narod, mi smo veliki narod. Znači, mi smo narod koji ima povijest, koju nema 80% naroda u Europi, a kamoli u svijetu. Dakle, mi se moramo ponositi, a pravaštvo je jedina politička opcija koja je jamac, koja je temelj. Glavni tajnik je spomenuo i Franjo Tuđman nije mogao krenuti u ostvarenje neovisnosti Hrvatske, a da se nije pozivao na Antu Starčevića. Govoriti o neovisnosti Hrvatske, ne spomenuti pravaštvo Starčevićanstva, jednostavno nije moguće. Dakle, u budućnosti braniti Hrvatske nacionalne interese bez pravaštva, bez Starčevićanstva nije moguće, odnosno svi oni koji rade na uništavanju pravaštva, rade na uništavanju Hrvatske identiteta i hrvatsku biću. Evo, toliko od mene i drago mi da smo danas ovdje. I zaista želimo vjerovati da će ovo sve što izrekao će se zajedno realizirati kroz ovaj naš projekat kojega predsjednik je nazvao Pravaškim kišobranom. Mi smo već odavno pokrenuli projekat koji je gotovo identičan, odnosno i sličan u nazivu, zove se Pravaško zajedništvo. Ovdje je zaista rascjepkanost Pravaša u BiH je gotovo jednak problem kao što su to radili i u Hrvatskoj i nerijetko iz istih nekakvih udbinih ili kosovskih centara moći, tako da. Dakle, treba će nam i vaša pomoć, mi ćemo zaista odgovoriti vrlo odgovorno i pravački, dakle, na ovaj primjer naše suradnje, dakle, na izbore u susjednoj općini u Republici Hrvatskoj u Vrgorcu. Mi jako dobro znamo kako se radi kampanja, znamo kako možemo najbolje pomoći, jer smo mi ovdje znali kad smo bili kompaktni i ne rascjepkani osvojiti po 4-5 tisuća glasova, znači u jedne male općine. Dakle, tu će biti jedno iskreno, korektno i časna suradnja s naše strane prema vama. Isto to, bez sumnje, očekujemo s vaše strane, tako da, kažem, nećemo sigurno stati na ovome, dakle, ovaj projekat ćemo proširiti na sve i općinske i županijske organizacije, nadam se i na glavna tijela HSP-a, da tu neće biti nikada. Dakle, u konačnici, evo, ovdje je većina ljudi iz naše županije koji su kičma HSP-a još od 1990. imaju staž u HSP-u preko 23-4-5 godina i njihov prkos i ponos je jamac da duh HSP-a neće biti slomljen, što nam se i ovih dana pokušava nametnuti dodatno rascjepkati. Još jedan put hvala, jer mislim da možemo pristupiti u sljedeću. Thank you.